Malo po malo i stigli smo do koncertnog finala 8. izdanja najpoznatije glazbeno-kulturne manifestacije Kulturaljka. A s nama je danas i glavni krivac ovog i još nekih glazbenih događanja u našem gradu, Igor Bergam. Igore, dobar dan. Dobar dan, Ivana, pozdrav svima. Došli smo dakle do finala, Kulturaljka je tu, pretpostavljam da je sve spremno. Je, danas je stvarno ono još masu toga za odraditi, ali u principu one najglavnije stvari su tu. Vendovi stižu sutra, sve stiže sutra, bina razla svjetlo, hangar je spreman, tamo čistimo, uređujemo. Tako da u biti još imam danas obaviti ove neke birokratske stvari koje su mi ono najgore uvijek. Koliko je teško, odnosno lako izabrati izvođače za svaku Kulturaljku svake godine? Da, pa prošlogodišnji nastup Hladnog piva stvarno je ono što mi kažemo podigao ljestvicu, jer bio je hangar full pun i još je bilo ljudi ispred, stvarno je bio koncert za pamćenje, tako da u biti ove godine smo nismo htjeli napraviti zapravo ništa manje. Ako neko do sada ne zna, mislim da toga nema, ali evo ponovit ćemo, nastupo novi šibenski autorski band Rea, frontmana Tomislava Šanića, centralno ima večer su Jinxi, nakon Jinxa tu je Kris, tu su Kanđija i Gole žene. To je zapravo rap glazba, ali ne ono samo DJ i MC, nego je tu cijeli band, 7 izvođača. Ako neko ne zna, ja bih usporedio sa hrvatskim Rage Against the Machine. Za popratni program su ovi naši šibenski Škalja i Sokol, to je misteriozni DJ dvojac, ne smijemo ništa reći o njima. Iz godine u godinu kogod nešto organizira, trudi se zapravo da bude što bolji i bolji. Pretpostavljam da očekuješ da će ovo biti najbolje izdanje do sad. Teško je to za reći, mi uvijek volimo da bude najbolje, ali zapravo je, svake godine se vidi napredak, tako i ove godine ćemo se potruditi da bude i bolji razlas i bolja rasvjeda i LCD ekran i animacije, imat ćemo i onaj fotoboot od prošle godine ponovo gdje će se svi moći fotkati sa onim rekvizitima. Imat ćemo i uživo prijenos, Prvi put uživo prijenos. Je, prvi put ćemo imati sa dvije kamere uživo prijenos. Imat ćemo mali improvizirani studio u backstage-u odakle će se javljati bendovi. Ja apeliram svima da ili požure danas u pretprodaju ili ako ne stignu da sutra dođu na vrijeme u hangar, da kupu svoju kartu, da budu na Rei i da sigurno osiguraju svoje mjesto u hangaru. Svi koji su ikad bili na Kulturaljci znaju kako to izgleda, ko nije bio neka dođe sutra i uvjeri se, spremamo stvarno opet najbolje do sada i eto, spektakl i vidimo se u hangaru.